Razgovaramo sa predsjednikom savjeta Banjalučke mjesne zajednice Obilićevo 1, Oliverom Gačićem. Gospodine Gačiću, u nedjelju će biti obilježena krsna slava mjesne zajednice Obilićevo 1. Pa, naime, mjesna zajednica Obilićevo 1 i 2, kada u ranijem periodu je bila Obilićevo 3, od 1993. godine upražnjavaju krsnu slavu duhovi. To je krsna slava mjesne zajednice u kontinuitetu, znači već 24. godinu. Obilježujemo na način što prije samog vjerskog obreda odemo u našu tamo salu za pomen poginulim našim komšijama koji su dali svoje živote u proteklom građanskom ratu. Nakon toga imamo vjerski obred u prostorijama mjesne zajednice, malo se družimo, malo popričamo sa komšijama o njihovim problemima i uglavnom u jednom svečanom tonu završimo to. Ovim putem vi pozivate mještane mjesne zajednice Obilićevo 1 da se uključe u samo obilježavanje krsne slave. Jeste. Tu prije svega uključujemo boračku organizaciju Obilićeva i mjesno udruženje penzionira koji su jedne od najbrojnijih udruženja na prostoru Obilićeva s kojima svake godine mi sarađujemo oko obilježavanja krsne slave, tako da ćemo i ove godine isto to odraditi.